U 70% zemalja Europske unije sucima nije dopušteno obavljati arbitraže, odnosno rješavati sporove izvan sudova. Ondje gdje je to dopušteno, sudac mora tražiti dozvolu. Kad je riječ o tim pitanjima, Hrvatska značajno odstupa, jer ovdje zakon sucima daje tu mogućnost, te nije potrebna suglasnost sudbenog vijeća. Da bi stranke izabrale nekog arbitra, na neki način se taj potencijalni arbitar, pa onda ako je to sudac, on se na neki način mora svidjeti tim strankama. Odnosno, on je izložen, rekli bismo, skoro na tržištu, ne baš da se nudi kao roba, ali netko ga mora voljeti, netko ga mora cijeniti, izabrati iz ovih ili onih razloga i to već samo po sebi nije naročito poželjna situacija. Dobronić dodaje da su pojedinci ovakvim izvansudskim aktivnostima ostvarivali prihode u visini godišnje plaće, a mjesečna primanja sudaca kreću se od 2 do 3 tisuće eura. No ni to ne bi bio problem da se redovan posao obavlja efikasno. Od tih nekih 20% do neke mjere bi se reklo postoji možda uglavnom manji problem, ali kod jednog izuzetno malog broja sudaca postoji, mogli bismo reći, i ozbiljniji problem s tumačenjem tih zakonskih ovlasti. Predsjednik saborskog odbora za pravosuđe smatra da je dosadašnja praksa doprinijela gubitku povjerenja u pravosuđe, te da će to povjerenje biti teško vratiti. Treba raščistiti što želimo postići s pravosuđem. Kako smanjiti broj predmeta, kako sucima i ljudima koji rade u sudskom sustavu omogućiti normalne plaće, kako im omogućiti normalne infrastrukturne uvjete, kako ih više uključivati u rasprave u zakonima, a ne da svako malo donašamo određene zakone, pa onda prva struka reagira da je to apsolutno neprovedivo. Poseban problem predstavlja velik broj tužbi protiv novinara. Prema zadnjim istraživanjima aktivna je najmanje 951 tužba. Ono što naše kolegice i kolege u Europi posebno šokira, činjenica da su među sucima, među tužiteljima često se znaju naći suci sutkinje. Dakle, mi imamo samo situaciju da u ovom trenutku Hanza Mediju tuži 18 sudaca, podignu 26 tužbi, iznosa 1.722.500 kuna. Dakle, imamo situaciju da predsjednik Županijskog suda u Osijeku je podignuo seriju tužbi protiv portala Telegram i protiv svih drugih medija. Dakle, hoću reći, svi drugi mediji su na udaru od sudaca. Dobronić smatra da rješenje nije u nametanju odluka, nego u dogovoru prihvatljivom i za suce i za javnost, te kako je ovo prilika za uspostavu takvog sustava. Mirela Hamzić, Al Jazeera, Zagreb.